Novigrad je dalmatinski gradić izrađen u obliku trapeza, omeđen zidinama koje su danas očuvane samo u tragovima. Nastao je na ostacima tvrđave na vrhu brijega s kojeg se spušta prema moru. Novigrad je povijesni gradić koji se nalazi na južnoj strani Novigradskog mora. Iznad Novigrada nalazi se fortica koja je rađena početkom 13. stoljeća. Iznad gradića na strmom brijegu diže se tvrđava fortica, utvrda hrvatskih ličko-krbavskih velikaša. U njoj je bila zatočena hrvatsko-ugarska kraljica Marija. Kroz razdoblje od punih 150 godina tvrđava je bila neosvojiva. Turci su je uspjeli osvojiti tek 1646. godine i pod njihovom vlašću je bila nepunih 9 mjeseci, kada je ponovno oslobođena.